Dragi naši, dobrodošli na naš novi video. Danas imamo sponzorstvo od koga? Od Neta mirisnih svijeća Čakovec. Oni su iz svog asortimana poslali dvije svijeće. Jedna je od mirisom jagode, a druga je limune i melise. Svijeće su inače gore 28 sati. Evo sad ćemo otvoriti paket. U jedno im se i zahvaljujemo. Našim dragim sponzorima što su se odazvali našoj molbi za sponzorstvom i što su nam poslali ove svijeće. Evo sad ćemo mi dati sve od sebe da to najprije otvorimo. Onda da ih isprezentiramo kako smo zamislili. Malo je problem, ali se zalijepilo više. Čekaj, škvarice imamo. Dobro. Evo, sad ćete ih upravo vidjeti. Samo da ih otvorimo. Malo je teže, ali da mi malo više o njima kažemo. To su mirisne svijeće za kućnu uporabu. Uporabu, da. Gore 28 sati. Dobro, čekaj. Jedna mirisa svježe ubranih jagoda. Tako, a druga je limuna i melise, koje su ujedno imaju i ljekovita svojstva. A same svijeće, kao što smo rekli, gore i do 28 sati. Evo. A sad ćete ih i vidjeti ako uspijem. Otvorit ćemo. Ovo je bila šala. Da. Dobro. Ok, sad ćemo ovako, čekaj. Unutra se nalaze dvije svijeće. Tako je, u kuti već evo ja osjetim njihov miris. Evo, tu su zapakirane dvije svijeće, wow, kako su lijepe. Ček, da ne bi bile ispale. Evo ga. Ispale samo malo. Stvarno. Evo, prvu svijeću koju vadimo, ona je čini mi se od jagode. Evo kao što vidite. Pokaži sa svih strana. Kutija prednjih strana, kutija sa strane. Ovako. Tako je. Evo ovako. Kutija sa stranje strane, moram čašu držati da mi ne ispadne. Dobro, okreni. Ovako, opet, ovako vam pokažem. Mirisne svijeće. A ja ću vam da Gordana... Znači, ne držati upaljenu svijeću duže od 5 sati. Ako se slučajno... Dobro. Znači, rekli su, evo, ovo je ja koju otvaram, je limun. Melisa i limun. Evo, Gordana, molio bih te da primiš ovo tu. Da ja sad, evo ga... Evo ga... Malo mi se počela rastvarati, nemojte se ljutiti. Evo ovako izgleda, znači melisa i limun. Probat ćemo je tu zapaliti, ako ne... Puhne vjetar, pa ja ću sad ovu svoju koju sam ja izvadila. Probat ćemo ju otvoriti, evo tako je. Ovako. Evo vidite, to su vam u staklenim čašama svijeće. Tako je, i ova je isto. Lijepo miriši, evo ga. Kao što vidite. Sa svih strana. Evo, tako je. A sad ću ja uzeti upaljač. Dobro. Mi se vidimo. Kako gore. Mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav. Evo, dragi naši, ja upravo palim svijeću od jagode. Kao što sam rekla, ona ima miris svježih jagoda, ali mi se malo neću zapaliti. Moram ovako. Imamo problema malo s paljenjem svijeća. Svijeće zapravo. Čekaj, možda da malo smanjim plamen na upaljaču. Evo ga, pali se. Evo ga, kao što vidite, ona gori. Drži.
evo sa svih strana da vidite da gori. Ja ću ovako malo držati ruku. Kao što sam rekla na početku, ona je od okusom jagode, ima miris po svježe ubranim jagodama. Opuštajuća je za vaš topli dom, može goriti do 28 sati ako je potrebno, ali ne preporučuje se da gori više od 5 sati na dan. Evo, to je ukratko to o svijeći. Evo, mogu spustiti. Neka ova još ostane ovako gorit. Evo, dragi naši, palim i drugu svijeću. Kao što vidite, od melise i limuna. Kao što sam rekla, melisa i limun su inače i ljekovite biljke koje se upotrebljavaju i ulje u svrhu liječenja, a ovo isto tako kao i kod prethodne svijeće, ono isto gori 28, može gori do 28 sati, ali isto se ne preporučuje da gori više od 5 sati na dan. Isto za ugodno opuštajuću atmosferu u vašem toplom domu. Evo, sad vam pokazujem da vidite da gori sa svih strana, ovako. Evo, i sad ću je spustiti na stol. Tako, evo, nek sad vidite. Mogu približiti, dobro. Tako, evo, jedne i druge svijeće. Vidite kako gore. Evo, dragi naši, to bi bilo to za ovaj video, za ovo sponzorstvo što smo snimali. Ovim putem se i zahvaljujemo našim dragim sponzorima još jedan put. I dragi naši, da ugasim. Mirisne svijeće NET za vaš dom i ugodnu atmosferu u vašem domu. To bi bilo za sad, za ovaj video to. Vidimo se u sljedećem videu.